Na Riječkom Korzu otvoren je blagdanski humanitarni štand za riječki hospicij, a na kojemu će se prikupljati sredstva za kupovinu uređaja za dezinfekciju medicinskih pomagala. Svakoga dana do subote 26. studenog u vremenu od 9 do 19 sati Riječanima će se na štandu u zamjenu za dobrovoljan prilog nuditi adventski vijenci, kuglice za bor, svijeće te ostale prigodne blagdanske rukotvorine od kojih su mnoge nastale učeničkoj zadruzi Maslačak, Katoličke osnovne škole Josip Pavlešić. Eva Uršić jutros je pomagala za štandom. Ovdje smo došli kako bismo prodali, nadam se, sve proizvode koje smo mi zadruga Maslačak napravili i da bismo prikupili što više novaca za one ljude kojima je to najpotrebnije. I volimo volontirati kao škola, volimo izrađivati svašta. Radili smo prošle godine za dječju bolnicu Kantrida čokoladice, čestitke za beskućnike, prikupljali namirnice za siromašne i tako. Uvijek se osjećam dobro nakon toga. I sretna sam jer znam da su moja dobra djela učinila nekog sretnim. Naša zadruga, evo ove školske godine, ima 12 sekcija koje vrijedno rade i izrađuju svoje proizvode. Naša suradnja s hospicijem je evo već, pa ja bih rekla, već mnogobrojna. Ovo je jedna od njih. Može se na štandu kupiti i vidjeti, odnosno dati donacija za proizvode koje su izrađivali naši vrijedni kreativni učenici, ali i učitelji. Isto tako istaknula bih i izvrsnu suradnju s roditeljima za koje organiziramo evo sada krajem studenog, početkom prosinca i božićne radionice, čiji će produkti također biti donirani hospiciju. Ravnateljica Riječkog hospicija o akciji govori. Akcija je organizirana za prikupljanje sredstava za kupnju uređaja za dezinfekciju medicinskih pomagala koja je neophodna u hospiciju, u radu hospicija. Ovakav štand će biti otvoren i od 14. do 18. prosinca ove godine na Korzu, odnosno imat ćemo jednu adventsku kućicu. I ovim putem htjela bih zahvaliti gradu Rijeci koji nam je dao i ovaj štand, a i ovu adventsku kućicu na besplatno raspolaganje u ovom periodu. Iz Riječkog hospicija zahvaljuju i građanima Rijeke koji ne zaobilaze štand i daju doprinos za kupovinu ovog za hospicij važnog uređaja. Blagdanskoj humanitarnoj akciji za Riječki hospicij u prosincu će se priključiti ženski učenički dom Marija Krucifiksa Kozulić. I to u vremenu od 14. do 18. prosinca. Odlučili smo da ćemo učiniti nešto dobro, pomoći hospiciju na način da ćemo sijati pšenicu, jedna stara hrvatska tradicionalna katolička običaj. Tu pšenicu donirat ćemo hospiciju, a hospicij će onda prikupljati dobrovoljne priloge za potrebe rada i održavanja hospicija. Mislim da je važno u božićno vrijeme povezivati se, stvarati nova prijateljstva, nove poveznice i činiti dobro tamo gdje možemo i s onima s kojima živimo. Umjesto zaključka, sestra Leopolda Ivković govori nam onim pravim ciljevima svih humanitarnih akcija. Ono što je naš Isus Krist nama rekao, ono što učiniste onom od najmanje moje braće, meni ste učinili. Evo, pa gledajući one bolesni dio društva, naše bližnje koji boluju od najčešće neizlječivih bolesti koji su na kraju svog života, koji se nalaze u našem hospiciju, evo na bilo koji način na koji mi možemo pomoći da im pružimo što bolju skrb i njegu. Evo da što bolje i kvalitetnije provedu svoje posljednje dane na ovome svijetu.